bio je to jedan od zadnjih susreta Hrvata s babom. Pjevali su mu za rođendan u hramu ispunjenom desecima tisuća poklonika iz cijeloga svijeta. Nije bilo takvog duhovnog vođe kakav je Satya Sai Baba. Nije bilo takvog širokog zamaha koji obuhvaća cijeli globus. U svijetu podjela, ratova i mržnji, mnogi su odgovorili na njegovu poruku "Voli sve, služi svima". Kao geslo provodio ju je vlasnik lanca Hard Rock kafea Isaac Tiger, koji je i financirao izgradnju bolnice u Puttaparthi u kojoj je baba proveo svoje posljednje dane. Sai babina poklonica je i pjevačica sola Dana Gillespie, koja je nedavno boravila u Hrvatskoj. Then they took me to my hotel. Odveli su me u Zagreb u hotelsku sobu. Pogledala sam kroz prozor na glavni trg i u izlogu knjižnice vidjela 14 babini slika. Znala sam odmah da je blagoslovio vašu zemlju. Mnogi su svjedočili, ali i istraživali Sai babina čudesna iseljenja i materializacije. Većina od njih je potvrdila da je to autentičan fenomen i proučavanjem vlastitih snimaka koje sam učinio u jednom kadru, vidio sam da jeste doista, nismo mi primijetili da se radi o bilo kakvom triku. Dakle, bio je jedinstvena osoba 20. stoljeća. Unatoč biblijskoj, poznaćete ih po djelima, baba je nerijetko osporavan, ipak iza njega ostali su milijuni koje je dotaknuo ljubavlju ili besplatno nahranio, kao i stotine besplatnih škola, sveučilišta i bolnica na siromašnom jugu Indije.